Znate i sami da se ne bavimo puno sa makro slikama kad je kripto u pitanju, međutim ova vijest je zanimljiva i treba je svakako podijeliti sa vama i zato se gledamo za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, evo me, na putu sam neki dječji rođendani su u džiru, istovarali smo pun kombi djece u igraonicu, a mi idemo na parkingu snimiti jedan kratki video za sve gledatelje kanala. Ako pratite kripto teme i kriptovalute, a još niste pretplatnik ovog kanala, tu dolje negdje kliknete i slobodno se pretplatite. Pokrivamo puno vijesti, a jedna od vijesti koja je sada jako zanimljiva dolazi iz Tajlanda. Ljudi, 71 milijun stanovnika Tajland ima. Četvrta najveća banka po veličini, Kasikon Bank u Tajlandu, oni imaju 20 milijuna korisnika. Vjerojatno nikad niste čuli, nisam ni ja do danas, Satang Crypto Exchange, to je znači kriptomjenjašnica tamo, kao što mi znamo ovdje za Binance, za ovaj, za onaj, e pa Satang je tamo mjenjašnica i sad je ova banka odlučila kupiti tu mjenjašnicu, uzeli su si samo 98% vlasništva, znači, eto, uzeli su sve. 98% ta banka postaje vlasnik te kriptomjenjašnice i ta akvizicija ih je koštala 103 milijuna dolara. E sad se ja pitam zašto bi jedna banka koja ima 20 milijuna korisnika u zemlju koja ima 71 milijun stanovnika investirala preko 100 milijuna dolara da postanu vlasnici jedne kriptomjenjašnice. Ako su kriptovalute nešto što nema budućnost i nešto što će propasti. Jutro su bila već dva videa na kanalu da berite koji ćete pogledati i mi se vidimo uskoro.